Evo nas nakon vijesti, ponovno smo zajedno, gledate emisiju Dan uživo. Milan Tegeltija, predsjednik VSTV-a, najavio je danas da će podnijeti ostavku na mjesto predsjednika ove pravosudne institucije o ovoj temi. A kako gleda na posljednja zbivanja u BH pravosuđu, afere, reakcije te osvrt međunarodne zajednice, govori odvjetnik Asim Crnalić. Danas je naš gost. Gospodine Crnaliću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Da, razmišljao sam kako da vas predstavim, ali možemo reći da ste vi u jednom trenutku bili odvjetnik samog Milana Tegeltije kada ste ga zastupali pred uredom za disciplinskog tužitelja. U međuvremenu niste kontaktirali, niste razgovarali o ovoj temi. Ne bi bilo zabranjeno da jesmo, ali nismo uopće. Uh-huh. Čak od vremena kad sam ja njega zastupao u disciplinskom postupku, nismo se vidjeli, a samo smo se jedan puta čuli. A mnogi će reći, pa evo, ne znam su li do vas došli takvi komentari, da je upravo vaše gostovanje ovdje kod nas na N1 i ona vaša izjava vezana za prvu aferu, potkivanje, na neki način rezultirala tim da vas uzme kao branjenika. Je li vam to gospodin Tegeltija ikada rekao? Dakle, vi ste tada bili jedan od rijetkih odvjetnika koji je tada otvoreno kazao da gospodin Tegeltija apsolutno nikakvu koruptivnu radnju nije napravio vezano za onaj prvi snimak i aferu u kojoj je i gospodin Panđa i gospodin Alešević. Pa na njegovom mjestu i ja bi uzeo advokata koji me je branio, a da ga nisam molio da to radi. Ali on meni nikakva objašnjenja nije dao. Nazvao me i rekao: gospodine Crnaliću, da li bi vi mene branili u disciplinskom postupku? Ja sam rekao da bi. I to je bila naša komunikacija. Mi se čak nismo ni vidjeli vezano za taj disciplinski postupak. Nek smo komunicirali mailom ili SMS-om. Tako da I tad sam ja, kad sam ga uzeo u obranu, javno rekao da ga nisam vidio otkad je on izabran za predsjednika Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća. U tom trenutku, a i sada, naravno, sam bio uvjerenja da on nije uopće počinio nikakvo krivično djelo i da nema uvjeta za disciplinsku odgovornost. A smatrate onda, ako mogu dobro zaključiti iz vašeg odgovora, da gospodin Tegeltija ne treba onda podnijeti ostavku, iako je evo danas najavio, vidjeli smo to i na preskonferenciji, pretpostavljam da ste pratili. Je li gospodin Tegeltija trebao podnijeti ostavku? Pogledajte, to je li trebao podnijeti ostavku ili nije, teško je odlučiti nekome ko nije u njegovoj koži. Izvana gledajući, stekli su se uvjeti za ostavku zbog dva razloga. Prvo, u javnosti je stvorena atmosfera u kojoj on nije mogao raditi kao predsjednik. S razlogom ili bez razloga. To su samo pod pitanje. Je li on doprinio toj atmosferi? Jeste. Dakle, i on je doprinio toj atmosferi. Dakle, to je prvi razlog. Drugi razlog je, i on ga je danas jasno izrekao, to što je gospodin Tegeltija izgubio podršku većini članova Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća. Opet, s razlogom ili bez razloga, ako vam se to dogodi, onda imate jedan izlaz i on je častan da date ostavku. To je gospodin Tegeltija učinio i mislim da je pravilno postupio. Da će ostavku, bar je tako najavio, dakle, na poziciju predsjednika VSTV-a, ali kazao je da više ne želi da bude član vijeća. Po vama, gdje je pogriješio Milan Tegeltija? Razlozi koji su u javnosti eksploatirani, po mojem mišljenju, nisu na pravičan način, kad je u pitanju Tegeltija, predstavljen. Kako mislite? Pa, uzmimo evo ovu zadnju aferu koja je vezana za ovu gospođu, ne mogu se sjetiti kako se zove, Mić, čini mi se. Ne znam na što konkretno mislite. Mislim na ovu zadnju aferu zbog koje ovaj snimak. A mislite gospođu ovaj Djeljnije, zbog koje je zapravo gospodin Tegeltija. Ne znam, jer puno dakle, gospođa ponovno spomenuta i gospođa Stanišić i nekoliko, znam na koga mislite. Dobro. Pogledajte, ona je članica vijeća bila u trenutku kad je obavljala razgovor. Ja to gledam kao pravnik. Dakle, ne gledam kao osoba koja mimo pravnih kategorija ocjenjuje događaj. Po mojemu mišljenju, i tu se slažem sa Tegeltijom, javnost ne može biti zaokupljena dokazom koji je nezakonit. Dakle, ja sam čvrsto u to uvjeren. Međutim, neovisno o tome je li taj dokaz protuzakonit ili nije protuzakonit, on proizvodi posljedice u javnom mnijenju.
javnost izvodi zaključak iz tog dokaza. I taj dokaz je bio jedan od presudnih elemenata, po mojemu mišljenju, za stajalište međunarodne zajednice i to je opet... A je li, da, riječ je o gospođi dakle, Milijani Buha i telefonskom razgovoru koji je dakle, objavljen u javnosti. Po vama, šta tu nije sporno? Šta nije, jer vidim da vam taj snimak nije sporan. Šta nije sporno u njemu? Dakle, mislite da ono što o čemu razgovaraju, vidjeli smo što kaže gospodin Tegeltija, dakle on se brani, kaže da je snimak montiran. Po vama što dakle nije sporno? Pogledajte, sporan je snimak zbog nezakonitosti, a ono što je izrečeno u tom snimku... Sadržaj. To ljudi ne znaju. Ali članovi Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća vrlo su često izloženi zahtjevima da se učini usluga ove ili one naravi. I kad vam neko postavi taj zahtjev, vi teško njega možete, sad budem vulgaran, otpiliti. Nego obavite razgovor s njim i kažete, dobro, pogledat ću i tako dalje. Ne učinite ništa. Ama baš ništa ne učinite. A ovaj misli da ćete vi uraditi Bog zna što. To su naprosto odnose među ljudima i tako funkcionira čitava ta stvar kad ne želite nekome dati privilegiji koji bi bio protuzakonit. Iz tog razgovora koji sam ja slušao, došao sam do zaključka, možda će gospodin Tegelti biti krivo što ja to kažem, ali ja sam došao do zaključka da zapravo on u tom trenutku uopće nije imao namjeru ništa ispuniti od onoga o čemu se razgovaralo, a da sam u pravu pokazuje da ta stručna suradnica je ostala na svome mjestu, da ništa se nije realiziralo vezano za taj događaj. Ali namjera, ako je ona postojala? Pogledajte, ali namjera je mogla biti i to da skine sa dnevnog reda tu ženu koja ga je molila to. Ja sam advokat, tako gledam stvari. Dobro. Je li vama sporno što predsjednik Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća svako malo ide na razgovor kod Milorada Dodika? Sporno mi. Dakle, sporno mi je da on kao predsjednik Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća obavlja bilo kakve konzultacije sa bilo kojim političarem, a posebno mi je to sporno ako je to učestalo, ako je to očigledno, mislim, ne treba ni tajno, naravno. Dakle, u svakom slučaju mi je sporno. A zašto je onda to radio Milan Tegeltija? Evo kada ste komunicirali mailom, kažete, niste se čak ni vidjeli. Jeste li mu tada to kao njegov odvjetnik spočitali i rekli da možda nije u redu da ga se dovodi u vezu sa određenim političkim strukturama? Vidjeli smo kako ga je branio Milorad Dodik i što je kazao. Dakle, budete li radili interes Republike Srpske, završit ćete kao Milan Tegeltija. Je li predsjednik VSTV-a trebao raditi u ičijem interesu osim u interesu zapravo pravde? Nije bilo prilike da mu to direktno kažem, a da smo se vidjeli to bi mu rekao, ali rekao sam tu poruku sam poslao zapravo preko jednog našeg zajedničkog poznanika koji je s njim dobar prijatelj i rekao sam mu da je moje stajalište da to što se on sastaje kao predsjednik Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća sa gospodinom Dodikom, da to nije u redu. On je predsjednik Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća. Ako se sastaje sa gospodinom Dodikom, onda trebaju biti tu u najmanju ruku još i podpredsjednici, tako da svi imaju uvid u sadržaj tog razgovora, a ako su sastanci nekog šireg opsega, ako ima više ljudi, onda članovi Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća. Jer to se jedan puta dogodilo i u mom mandatu. Dobro. Dakle, ista stvar, predsjednik se sastao sa rukovodstvom Republike Srpske i ja sam tada burno reagirao i rekao šta bi on rekao sada da članovi Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća iz federacije odu na sastanak sa političarima iz federacije. A u toj delegaciji nisu članovi Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća iz Republike Srpske. Dakle, sa mog stajališta, to je neprihvatljivo. Kako vam ocjenjujete govor koji je danas evo imao Milan Tegeltija obraćajući se predstavnicima medija i javnosti, evo pratili smo ga i mi uživo na N1. Kako ocjenjujete onaj govor, doduše bio je napisan? Pogledajte, to je govor pun emocija i mislim da je pretjerano politiziran, tako da kažem. Je li ga on pisao? Šta mislite? Ja mislim da jeste. On je pismen.
nemojte podcjenjivati, ne vi, nego bilo ko, nemojte podcjenjivati Milena Tegertiju. On je čovjek koji je, po mojoj ocjeni, pismen i stručan. Dakle, on zna napisati i zna reći. Ima problema kad se izražava, ponekad kad je uzbuđen, proguta po koji glas, ali on je dobar pravnik. Dakle, po mojemu mišljenju, on je to pisao. Je li bio dobar predsjednik, kažete dobar je pravnik, je li bio dobar predsjednik VSTV-a? Pa ja mislim da je kako bih rekao... Kad vidite dakle izvješća i dakle misije OSCE-a i ona koje stižu iz Europske unije, vidjeli smo dakle o čemu je pisao i Jose Borrell koji je ovdje bio u nekoliko navrata, vidjeli ste i posljednje izvješće misije OSCE-a. Na osnovu toga i na osnovu rezultata koje se trenutno odvijaju u sudu i tužiteljstvu Bosne i Hercegovine, je li gospodin Tegelti bio dobar predsjednik VSTV-a? Ako bi se uzelo ono što je radio VSTV, po mojoj ocjeni je on bio, eto tako, dobar predsjednik VSTV-a. Ali ako bi se uzeo rezultat koju je javnost stekla o radu Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća, onda je bio loš. Naime, on nije na odgovarajući način kapacitirao javnost informacijama o radu pravosuđa. Dakle, stajališta većine građana ove države da sudovi i tužiteljstva ne rade ništa, da slabo rade, da su korumpirani i tako dalje. A to sam govorio i često pitao u posljednjih nekoliko dana. Dakle, možemo li samo reći Milan Tegeltija je jedini krivac za ovakvo stanje u BH pravosuđu? Ne možemo to reći. To je nemoguće. I kad bi on htio to biti i trudio se iz svih peta, on to ne bi mogao. Dakle, jer pravosuđe je ogroman mehanizam. I u tom mehanizmu ljudi imaju svoje dužnosti. Sudci, predsjednici sudova, tužitelji, glavni tužitelji, zamjenici glavnog tužitelja itd. Svi oni imaju određene odgovornosti i svako od njih radi svoj posao. Malo prije sam vas pitao za današnji govor i nekako vidjeli smo kada je on izlagao sve te razloge zbog kojih se zapravo i povlači sa pozicije predsjednika VSTV-a, prozvao je neke od svojih kolega. Zatražio je da se oni povuku iz VSTV-a. Kako ste doživjeli taj dio njegovog govora? Pa mislim da to nije bilo primjereno. Dakle, to ne odobravam zbog toga što vi kad diskutirate o nekoj temi, dobro, vi izlažete svoj stav, dajete svoju argumentaciju i ostajete kod svojih stavova. Pri tome, u žaru diskusije vi možete reći svašta. Neki ljudi kažu da evo, ili je ovako ili život dajem da je tako. Ako je neko od članova vijeća rekao da će dati ostavku, to nije razlog da predsjednik vijeća, kad on daje ostavku, poziva članove vijeća koji su to rekli u diskusiji, da i oni daju ostavku. Ja, je li ti uopće trebao biti prisutan na ovoj sjednici u četvrtak kada se raspravljalo o njegovoj poziciji? Trebao je biti prisutan jer onaj o kojemu se raspravlja treba imati priliku da čuje šta o njemu ljudi misle i da iznese eventualno svoju argumentaciju. Ministar pravde, gospodin Grubišić, nije znao član 7 poslovnika VSTV-a. Ja sam siguran da vi znate, budući da ste bili dio VSTV-a. Dakle, znate šta se u njemu navodi. Jer onda on prekršen, jer on kaže da propisuje razloge za izuzeće člana Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća ako se radi o pitanju koje se tiče njega samog ili postoje druge okolnosti koje dovede u sumnju njegovu nepristrasnost. Jeste, ali to je u slučaju kad odlučuje vijeće o pitanjima koja su u njegovoj nadležnosti. Ovo nije takva vrsta slučaja. Istina Bog, vijeće odlučuje o ostavci. Ali, mislim, nemoguće je isključiti čovjeka iz rasprave o kojem vi raspravljate o njegovim nedostacima i u krajnjoj liniji o tome da ga smenite sa mjesta. To bi doista bila uskrata prava. Dobro. Jer to je besmisleno da uopće neko razmišlja o tome da predsjednik o kojem se raspravlja vezano za stanje u pravosuđu i o potrebi da podnese ostavku, nije tu i da ne kaže svoje stajalište. Vratit ćemo se. Razgovoru stižu reakcije na najavu Milana Tegeltije da će podnijeti ostavku. Među prvima veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država. Oni kažu ostavka predsjednika VSTV-a s mjesta predsjednika i redovnog člana samo jedan od mnogih koraka koje VSTV mora poduzeti prema vraćanju povjerenja sa građanima Bosne i Hercegovine. Svi nositelji dužnosti u sektoru pravde i članovi VSTV-a koji ih imenuju
tijelu moraju se pridržavati najviših etičkih standarda. Svi suci i tužitelji moraju poduzeti korake za adekvatnu istragu i kazneni progon korupcije na svim razinama, uključujući i kada se ona pojavljuje u njihovoj sredini, naveli su iz veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država. Malo prije smo kazali, Milan Tegeltija na ostavke pozvao je nekoliko članova Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća. Jedan od njih je i Selim Karamehić. U nastavku donosimo njegovu reakciju. Ja sam to govorio i ranije na sjednicama vijeću nekoliko navrata. Moja ostavka nije problem ako je u interesu popravke stanja u Visokom sudskom tužilačkom vijeću i pravosuđu u Bosni i Hercegovini, ja ću nju podnijeti. Ali gospodin Tegeltija je zaboravio jednu činjenicu. On pominje svoj izjavi da je on predstavnik Republike Srpske, da voli Republiku Srpsku i ostalo tako. Ja sam predstavnik Brčko Dista Bosni i Hercegovine. Mene je pravosudna komisija Brčko Dista Bosni i Hercegovine izabrala za člana Visokog sudskog tužilačkog vijeća. Ja ću se prvo njima obratiti sa stavom u vezi sa mojom ostavkom i ono što pravosudna komisija Brčko Dista Bosni i Hercegovine bude rekla, ja ću to i poštovati i tako postupiti. Ukoliko moje kolege koje je gospodin Tegeltija pozvao budu spremni, odnosno izjasni se da će oni podnijeti ostavku, ja ću zajedno s njima podnijeti ostavku. Ali u svakom slučaju ja ću prvo ispoštovati odluku tijela koje je mene imenovalo i predložilo u Visokom sudskom tužilačkom vijeću. Neću nikoga prozivati, nikoga prebacivati, davati kvalifikacije. Ja ću u interesu pravosuđa Bosne i Hercegovine za pravosudne komisije Brčko Dista Bosne i Hercegovine da se izjasne u mojoj ostavci i mom daljem radu u vijeću. Da vam kažem, neobična će biti situacija koliko bi nas nekoliko podnijelo ostavku, da bi se malo većine, malo vijeće bilo blokirano sa svojim radom. Ali u svakom slučaju, nakon što gospodin Tegeltija, kako je najavio, podnese ostavku, vijeće mora pozvati sudije Republike Srpske, osnovnih i okružnih sudova, da izaberu novog člana umjesto njega u Visoko sudsko i tužilačko vijeće. I onda nakon popune, onda bi išla procedura izbora i imenovanja novog predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Evo, vidjeli smo i čuli reakcije. Dalje s nama gospodin Crnilić. Evo, hajde da kratko prokomentiramo ovo što smo čuli dakle od gospodina Karamehića, ali bih htio da se osvrnemo i na reakciju veleposlanstva SAD-a. Je li gospodin Tegeltija zapravo podnio ostavku zbog velikog pritiska i međunarodne zajednice? Vidjeli smo reakcije i OHR-a i američkog veleposlanstva, dakle, a i misije OIS-a. Moje stajalište da je to isključivi razlog ostavke gospodina Tegeltije kad je shvatio da nema podršku od međunarodne zajednice, od glavnih čimbenika međunarodne zajednice, da je zaključio da onda nema smisla uopće da radi taj posao. Ja bih tako uradio na njegovom mjestu, ali mislim da je i on tako uradio, premda ja nisam s njim o tome razgovarao. To je pravi razlog zapravo njegove ostavke. To što smo čuli iz američke ambasade je prava istina. Dakle, ostavka neće riješiti temeljna pitanja funkcioniranja pravosuđa. Ona može zadovoljiti javnost koja je nezadovoljna time kako pravosuđe radi, ali u isto vrijeme može biti i prvi čin u čitavoj priči oko reforme pravosuđa, ali reforme na pravi način, dakle da se pravosuđe reformira i funkcionalno i organizacijalno, ali to je sad priča, nemamo dovoljno vremena da, za to. Za sami kraj, htio bih još samo da... Ako dopuštate da reagiram vezano za suca Karamehića, pogledajte, moje je stajalište da i ono što je rekao predsjednik Tegeltija, a i sudac Karamehić, nije prihvatljivo. I jedan i drugi su oni članovi Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća. I oni jesu izabrani, Tegeltija u Republici Srpskoj, Karamehić u Brčko distriktu. Ali Zakon o Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću propisuje kako se gubi svojstvo člana, odnosno kako se razrješava predsjednik. I onda ne treba tu nikoga drugoga interpolirati. Nema tu nikakve druge priče. Šta će Karamehić ići u Brčko? Karamehić treba raspraviti o svom statusu, ako uopće to pitanje dođe na dnevni red. Jer koliko ja znam, nema elemenata da bi to pitanje došlo na dnevni red. Jasno. Uopće.
Za sami kraj, po vama, koji je najbolji potez koji je Milan Tengelti napravio kao predsjednik VSTV-a? Ima li ga? Ja ne mogu u ovom trenutku, stvarno nisam spreman odgovoriti na to pitanje. Tako a najgori? Ja mislim da mu je najgori, to je moja ocjena, potez vezan za razrješenje, pa onda imenovanje ove sutkinje iz, ili tužiteljice iz Doboja. Ne mogu se sad sjetiti. Dobro, kako a ne mislite da je najveća greška to što je pristao da, da određenim procesima razgovara u ugostiteljskom objektu, točnije u kavani? To sam s vama raspravio i prošli puta. Dakle, ja ne smatram da je to neka ozbiljna pogreška. Ne možete ljude izolirati ako obavljaju neke funkcije. Dakle, oni imaju svoj integritet i u njih morate vjerovati. Jer ne možete ga staviti po stakleno zvono. Takvi kriteriji ne postoje. On može doći u svaki objekt u koji dolaze i drugi ljudi. Dakle, u njega se može sumnjati onda ako imamo dokaze da je počinio nešto što nije zakonom dozvoljeno. Jasne. Ali je pretpostavka da on to neće učiniti. I ako je on, jer bilo povluk, možete učiniti u Akademiji nauka. Možete u kazalištu. A možete i u VSTV-u. A možete i u VSTV-u, naravno, možete. Dobro. Prema tome ne treba vam birtija za to da bi vi nešto kriminalno uradili. Hvala mnogo za gostovanje. Hvala vam na pozivu. Dakle, odvjetnik Kasim Crnelić bio gost naše emisije Dan uživo. Ostanite s nama, vraćamo se odmah nakon reklama.